Svaki dan smo sa gostima da im posvetimo maksimalnu pažnju da bi to sve bolje i ljepše doživjeli. U Očevi kod Vareša sa sjeverno-zapadne strane, i to je jedan mali zaseok sa imenom Dobrić. Njegovo oživljavanje dolazi od 4 prijatelja sa različitim mišljenjima, ali sa jednom zajedničkom idejom ljubavi prema tradiciji i svemu onome što je važno danas za ovakva mjesta. Sama kuća i park koji se nalazi oko nje, koji se proteže duboko u šumu, ima zadatak također da svima onima koji borave u njoj da im pruži jednim bosanskim stilom jedan poseban ugođaj koji se ne zaboravlja.